Naš snimatelj prati naše čete prilikom otvorenih borbi, kad je jedna ruža komunista i odmetnika uzalud pokušavala izvršiti novi napad na mirno stanovništvo Korduna. Pokušaj komunističkih plaćenika je i ovaj puta skršen. Evo jedne od stotine uhvaćenih skupina odmetnika. To su ljudi koje je komunistička promidžba učinila gorima od zvijeri. Njihovim krvožednim i rušilačkim naletima stradala su mnoga sela, razrušene kapelice, obeščašćene crkve, poubijano ono što je bilo hrvatsko, stoka poklana, žive poharan. Ali vijekovi su dokazali žilavu otpornost i čeličnu snagu hrvatskog naroda. Na žitorobnim poljima i plodnim oranicama život ključa svom snagom i dalje. Hrvatska će svladati sve poteškoće, jer u njoj vlada ustaška misao i volja.